Osmanlije bi promatračima 1566. godine izgledale nezaustavljivo. U samo dva stoljeća uništili su ostatke Bizantskog carstva, pobijedili i osvojili svoje protivnike u Anatoliji, te su pomeli jugoistočnu Europu. Čak je i Egipat, koji je bio tron moćnih carstva zadnjih šest stoljeća, bio spušten na razinu Osmanske pokrajine. Kraljevina Mađarska, koja je držala Osmanlije izvan centralne Europe zadnjih 150 godina, poražena je od strane Sulejmana Veličanstvenog kod Mohača. Ali kod Egera i kod Malte, Osmanlije su poražene i odbačene. I njihove borbe s Habsburškom monarhijom za Mađarsku su se nastavile. Sada s opsadom Sigeta pričat ću o Sulejmanovoj zadnjoj bitci. Sultan Sulejman je htio pokušati još jedan zadnji put osvojiti Beč prije svoje smrti. Namjera mu je bila napokon zauzeti Eger pa nastaviti prema Beču. Ali pošto je Sulejman sada bio preslab da sam vodi vojsku, pravo vodstvo vojske palo je na velikog vezira Sokolu Mehmeda Pašu. Lokalnu vojsku na Balkanu vodio njegov nećak, Sokolu Mustafa Paša, vladar Bosne. Mobilizacija velike sultanove vojske od 100.000 ljudi je bila spora. Sultanu i velikom viziru je trebalo 49 dana da dođu od Istanbula do Beograda, gdje su se našli s Johnom Sigismundom Zapoljom, kraljem Mađarske, koja je bila vazala Osmanija, gdje su mu obećali cijelu Mađarsku kada je osvojen. Za to vrijeme Mustafa je osvojio Krupu i dvor na Uni s minimalnim otporom. Dok su sultan i veliki vezir putovali do Egera, mala Habsburška vojska sastavljena primjerno od Hrvata i nešto Mađara napala je Osmansku vojsku kod Ciklusa, te su ju pobijedili i rastjerali. Tu Hrvatsko-Mađarsku vojsku od 3000 ljudi vodio Nikola Zrinski, hrvatski general koji se borio s odlikom u opsadi Beča 30 ljeća ranije. Zrinski je dao vođu te Osmanske vojske ubiti, što je razljutilo Sulejmana jer je on bio jedan od njegovih bliskih podanika. Ta uvreda i činjenica da je Zrinski bio neosporen u Južnoj Mađarskoj su uzrokovali da se glavna Osmanska vojska usmjeri na Siget u namjeri da se ta vojska koliko god mala eliminira. Siget nije bio nikakva velika nagrada. Iako je Siget spriječio manje osmanske napade u prijašnjim ratovima, bio je male važnosti za Sulejmanovu trenutačnu kampanju, pogotovo zato što se Habsburška vojska skupila kod Beča. Čak i prije nego što je Sulejman stigao do Sigeta, preusmjeravanje vojske je koštalo Osmanlije. Nekoliko gradova u sjevernoj Mađarskoj su pali u Habsburške ruke, ali pošto Sulejman imao vojsku od preko 100.000 ljudi i napadao je grad kojeg je branila oko 3.000 ljudi, Sulejman je očekivao da će ovo biti kratka opsada. Sulejman je stigao do Sigeta 5. kolovoza 1566. godine. Iako je broj ljudi koji su branili Siget bio mali, zbog svog neobičnog rasporeda bilo je teško napasti grad. Siget je bio razdijeljen na tri dijela, Stari grad, Novi grad i Citadela ili Utvrda. Svaki dio grada je bio na zasebnom otoku, spojen jedinom mostovima. Branitelji su pustim topa pozdravili Osmanlije kada su došli, gdje su Osmanlije sutradan započeli opsadu grada. Početak opsade počeo je napadom Osmanlija na zidove uz potporu velikokalibarskih topova. Napad nije uspio. Usprkos malom broju topova koje su branitelji imali, uspjeli su izvršiti efektivno protubombardiranje. Ali s vremenom Osmanlije su doveli ogromni broj vojnika na mostove gdje su branitelji morali napustiti Novi grad, koji je pao 9. koloza. Zauzimanjem Novog grada Osmanlije su primjereno porazili branitelji, ali s ogromnim žrtvama. Između dva napada izgubili su 3000 vojnika, u kontrastu s 300 žrtava na strani Hrvata i Mađara, koji su se dobro i efektivno povukli u Stari grad. Stari grad je bilo teže zauzeti, bio je dobro zaštićen i bilo mu je teško prići. Ali Osmanlije su konstantno napadali. Nakon 10 napada u 10 dana, Stari grad je pao u ruke Osmanlija 19. koloza. Sada je jedino Citadela ostala u rukama branitelja, kojih je bilo sve manje i manje. Bolesni Sulejman ponudio mi pogodne uvjete za predaju u nadi da više ne gubi vrijeme na ovu bitku. Ako bi Nikola Zrinski pristao na uvjete predaje, postao bi turski vezal te bi vladao cijelom Hrvatskom. U ranom dijelu opsade Zrinski se nadao povećanju carske vojske iz Beča. Od vremena kada je Sulejmanova ponuda došla, prijateljima je bilo očito da nikakva pomoć ne dolazi. Usprkos beznadnoj i nemogućoj situaciji u kojoj se nalazio,
Zrinski je ignorirao ponudu te nije dao odgovor Osmanlijama. Umjesto toga, izabrao se boriti do zadnjeg. Sokolu Mehmed Paša, koji je porijeklom iz Bosne, pokušao je zaobići Zrinskog i direktno prevući branitelje na svoju stranu. Pisma na hrvatskom i mađarskom pucana su pomoću strijela unutar zidina. Osmanlije su obećali poštediti preživjele ako im dopuste ulazak u utvrdu. I taj pokušaj nije uspio. Ono što ni Sulejman ni Mehmed nisu znali je da se Nikola Zrinski prvog dana opsade zakljao pred svojim vojnicima da će braniti Siget do svog zadnjeg daha. Također je zaprijetio smrću svakom vojniku koji zanemari svoje dužnosti ili se uroti s Osmanlijama. Ako su Osmanlije htjele Siget, morali su ga uzeti silom. Osmanlije su iskoristili ruševine starog grada, te su u plitkoj vodi između starog grada i utvrde počeli graditi improvizirane mostove kako bi otvorili dodatne točke napada. Dok su osmanski inženjeri to konstruirali, vojska je napala utvrdu uz potporu topova. Prva dva napada na citadelu su završila neuspjehom, koji su bili izvršeni 29. kolovoza, na 40. godišnjicu bitke kod Mohača. Iako su se Osmanlije nadali da će im taj poseban dan dovesti pobjedu, sjedno su izgubili. Nakon još jednog neuspjeha 1. rujna, skoro mjesec dana nakon početka opsade, neprestani napadi su prestali. Sljedećih nekoliko dana Osmanlije su držale svoje pozicije u starom gradu, ostavivši oslabljene branitelje da se pitaju kada će čekić udariti. 4 dana kasnije, 5. rujna, Osmanlije su detonirali eksploziv koji su postavili kod jednog dijela zida, te su ga uništili. Time su stvorili otvor za proboj, a kao posljedica eksplozije nastala je ogromna vata. Zrinski je znao da je kraj blizu, jer osmanski napad kroz tu rupu bi mogao slijediti svakog trena, a njegova oslabljena vojska to ne bi mogla zaustaviti. No, što ga iznenadilo, nijedan osmanski napad nije došao, ni 5. ni 6. rujna. Osmanlije su bili isto zbunjeni koliko i branitelji. Jedino je Sokolu Mehmed Paša i mali krug ljudi znao pravi razlog za odgodu. Sulejman veličanstveni je umro u svom šatoru, u 72. godini. Iz straha da bi vijesti o Sulejmanovoj smrti mogle pogoršiti moral, Mehmed je skrivao tu tajnu 48 dana, te je čak dao ubiti sultanovog osobnog liječnika. Vidjevši da se vojska vratila u poziciju za napad 7. rujna, Zrinski je pripremio preostalih 600 ljudi za posljednji juriš, jer nije htio dopustiti da zadnji okršaj bitke bude pod osmanskim uvjetima. Nakon govora epskih proporcija, Zrinski je naredio svojim trupama da se vrata utvrde otvore i puknuo iz velikog topa na osmansku vojsku, koja se pripremala na mostu za napad da zauzmu utvrdu. Bacivši osmanske janičare u kaos, Zrinski je pojao branitelje u zadnji juriš njihova života. Ono što je slijedilo je bio jedan od najherojskih juriša hrvatskih vojnika u povijesti. Ušavši u stari dio grada, bacili su se u samo dno pakla. Tisuće osmanskih janičara okružilo ih je sa svih strana. Sam Nikola Zrinski bio je pogođen mecima dva puta, te je umro za vrijeme juriša, no njegovi vojnici se nisu dali omesti. Slijedili su njegov primjer te su se borili do zadnje kapi krvi. Nakon što su porazili branitelje, Osmanlije su brzo zauzeli ponovo uništenu utvrdu. No Osmanlije nisu vidjeli kraj otpora svojih neprijatelja, jer nedugo nakon što su ušli u utvrdu, prostorija za barut i eksploziv je eksplodirala. Time je Zrinski ubio dodatnih 3000 Osmanlija, nakon opsade kojih je koštala oko 25.000 vojnika, za vrlo mali dobitak. Osvajanjem Sigeta nisu stvarili nikakvu važnu stratešku pobjedu, jer Siget nije bio velike važnosti. Nakon što je Siget pao, usprkos tome što je put prema Beću bio otvoren, osmanski prodor je stao. Zima se približavala, prve žrtve koje su imali su bile u desecima tisuća, a Sulejmanova smrt je potresla osmansko carstvo do srži. Siget je bio jedina pobjeda za kampanju kojom je Sulejman namjeravao zauzeti Beć i dovesti ostatak Mađarske u turske ruke. Sokolu Mehmed Paša je dogovorio Adrianopolski ugovor koji je končio rat između Osmanija i Habsburgovaca. Ali kulturološka važnost bitke je bila još važnija od njenog političkog ili vojnog utjecaja. Za kršćane, opsada Sigeta je postala sinonim za otpor protiv Osmanlija. Diljem Europe, Nikola Zrinski i njegova vojska su postali heroji, a kardinal vojvoda od Richelieu kasnije nazvao tu bitku bitka koja je spasila civilizaciju. U Hrvatskoj i Mađarskoj Zrinski je postao nacionalni heroj i bitka je bila ovjekovječena u epskim pjesmama na oba jezika.
Tri stoljeća kasnije, hrvatski domoljubi su iskoristili uspomenu na Siget kao simbol otpora protiv Austro-Ugarske.